Pozdrav dragi moji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ako me ne znate, ja sam Ivana i danas zapravo snimamo jedan home decor i organization haul. Zadnji put ovaj video sam snimala, ja vjerujem, doslovice u 12. mjesecu kad sam radila onaj cijeli blog o Božić. Tad mislim da sam zadnji put onako imala ne toliko organizaciju koliko zapravo nekakve random stvarčice što se tiču uređenja doma, ukrasa za Božić i slično. Međutim, dolaskom jeseni, ja sam jesensko dijete, rođena sam u 10. mjesecu, uskoro mi je rođendan. Samim time nekako dobijem svu tu euforiju kad završi ljeto, 1.9. ajmo to tako reći, ove godine je bilo doslovice nakon je klik u mojoj glavi, ljeto je gotovo. Jednostavno, baš sam dobila nekakvu veliku želju otići u dućane, pogledati što imaju dekoracija i nabaviti nešto sama. Zato što planiram zaista maksimalno preurediti i urediti svoj prostor. Maksimalno u smislu koliko ja zapravo mogu. Ne mogu baš napraviti čuda, najiskrenije najviše bih voljela da mogu napraviti nešto što se tiče moje pozadine jer je poprilično nikakva. Međutim, bez da sad ja previše prvljam o nekoj budućnosti, ono što imamo danas je jesenski home decor haul i naravno uzimala sam nešto malo što se tiče organizacije ormara. Ako sam s nečim nezadovoljna u svom životu, to je sa svojim ormarom. Ne s onim što je unutra, nego na način u kojem je posloženo unutra. Ja imam polovicu ormara, dijelim ga sa sestrom, međutim to nije mali prostor. To je zaista ogroman prostor koji je užasno loše neiskorišten, pardon, jer ni nemam toliko stvari više unutra, jer stvarno redovno čistim svoj prostor, ali sve je nabacano, ne mogu se snaći. Upravo sam ovo što sam danas išla obuć tražila 15 minuta po ormaru, sve prekopavala, sve u nekakvom kaosu, tako da sam uzela neke stvari za organizaciju i ormara. Napravit ćemo video i na tu tematiku, tako da dolazi svašta nešto novoga na kanal. A mi idemo zapravo sad uroniti u ne baš veliki haul, ali ovih par jesenskih sitnica. Neke jesu jesenske, neke su malo više, neke malo manje. Ali par sitnica koje ovdje imam, čisto da vidite što sam kupila u zadnje vrijeme. Prvo, što se našlo zapravo svem u ovome je nešto što je uzela moja sestra, ali jedna i druga obožavam ove stvari, a to su Yankee svijeće. Ovo vam je posebna Home Inspiration linija. Ovo su vam jeftinije za neki 60 kuna, ali i dalje predivno mirišu. Ovo je nekakav, kako se zove, Stony Co. I cijena je dakle 100 kuna, ovo vam je srednja verzija i postoje još one full veće. Specifičnost ovih svijeća i zašto im je cijena tolika, zato što su im sati gorenja jako, jako dugi. Primjerice, ova može goriti mjesec dana, svaki dan po sat, dva. Razumijete, zaista ovo nisu svijeće koje ćete zapaliti i za 3 sata vidite da je pola izgorilo. Ne, ovo su svijeće koje zaista jako, jako dugo gore. Uvijek kad smo gotove sa ovom svijećom, natočimo unutra vrelu vodu kako bi se otopio višak, dakle, ovog što ostane. Najčešće vam ostane malo pod dnu ovog voska. I onda u principu očistimo je u potpunosti, kao što sam očistila ovu od bilo kakvih etiketa. I koristimo za bilo kakve stvari. Možete, mi smo prošle godine ovo punili sa onim mirisnim cvijećem i unutra smo stavili lampice koje imaju u sebi ove baterije i onda svijetle, dakle mogu biti zatvorene. I to vam je jako, jako fora izgledalo za Božić. Ja sam preko ljeta ovo prenamijenila u doslovice kutiju, odnosno u bočicu u kojoj držim svoje marame, gumice, bilo što vezano za kosu. Možete držati unutra hranu, slatkiše, možete držati primjerice blazinice, štapiće za uši, bilo što. Jako lijepo izgledaju i naravno kad ih jednom izgorite uvijek možete prenamijeniti ovo. Ovu također kad bude gotova skidamo naljepnicu, čistimo i naravno da ću je naći nekakvu namjenu u domu. Moram priznati da sam se nakon 100 godina zaletila u Offertissimu i iznenadila sa količinom stvari koje su samo na jednom niknule. Tako da sam ja u Offertissimu ulovila ovaj tanjur. Ovo mi je obični dekorativni tanjur koji na sebi ima nekakav ono, određeni, ne znam, uzorak. Izgleda potpunosti onako bijeli, ali s tim uzorkom izgleda gotovo pa krem. Tako da, meni će ovo stojati na mom kutku za uljepšavanje gdje ću stavljati tipa nakit, dekoracije, bilo što, znači prenamijenit ću ga za nešto tipa toga. Najčešće zapravo trebam nešto gdje mogu odložiti svoje naušnice, sat ili nešto od prije nego što idem spavati jer ih nije mi baš uvijek praktično spremati ih u posudicu ili mjesto gdje držim takve stvari, tako da će to najčešće biti korišteno za to. A između ostalog, super će biti za fotografiranje,
flat levi, baš zbog te teksture koja mislim da će se na fotografiji još bolje pokazati. Tako da ova mi je bilo nekih 8 kuna. Bila je još roza verzija koja mi se jako svidjela, međutim nisam htjela kupiti ih 100, ne znam kod bi s tolkim tanjurima. Bila je roza verzija i plava. Osim toga, tražila sam i novu vazu i našla sam ovo. Ovo izgleda super full nekako starinski, iskreno bar meni. Sviđa mi se što je kombinacija onako tog stakla koje prelazi u tu tamniju, zagašenu, onako granitnu nijansu i kad ga približite vidit ćete da izgleda kao da je pleteno, međutim naravno staklo je samo u tom dizajnu. I u principu ovo mi je koštalo mislim 15 ili 16 kuna, velika je i to je naravno vaza za cvijeće. Ja sam osobno ovu kupila zato što ću u nju napuniti kamenje koje imam kako bi dobila malo težine i u nju da će ići zapravo sad po zimi umjetno cvijeće jer nekako preko zime baš ni ne možemo nabavljati svježe, ali stvar je zapravo više toga da kod nas kako imamo mašu i gitu mace, onda jednostavno dođu i pobrste kako god da cvijeće imamo, tako da kod nas jednostavno plastično cvijeće zapravo i preživi. Kad smo već kod toga, konačno ćete vidjeti nešto novo u pozadini, s obzirom da sam nabavila različite tri vrste umjetnog cvijeća, dakle nekakve crvene ružice, roza i ne znam iskreno što je ovo, ali mislim da će također ne samo biti dobro kao ukras u pozadini, nego li i za slikanje flat lay-eva, ja znam dosta baš ono kombinirati s takvim stvarima. Jako lijepo izgleda sve skupa i kad dođu kamenčići dolje na dno, mislim da će biti predivno. Potom sam se vratila u Kik, jer u Kiku zaista uvijek imate tematske ukrase, namještaj, figurice, ma bilo što vam padne na pamet, da je za kao home decor i organization, imate uvijek tematski. Ja sam ove godine nabavila si ovakve pojedinačne listiće, jer to još nisam i otvarala, a koštaju svega 8 kuna. Ne znam koliko ih imam, mislim da ovdje piše 10 komada i meni će ovo doslovice biti za slikanje flat lay-eva. Sad ja imam u planu napraviti nekakav mini, onako kao kuglu koja će biti razno razni ti jesenski ukrasi kao dekoraciju koja će stajati na mom stolu. Međutim, za sad vjerujem da ću ja to svjeremeno manje više koristiti i kao nešto za staviti na flat lay. Nabavila sam najobičnije češere, da rečite, neko će reći Ivana Ludosi, ali ako ste u gradu ne možete baš tako lako doći do češera. Ovaj 15 kuna košta ovaj cijeli set. I iskreno za sad ću ih držati ovakve kakve jesu, međutim na božićno razdoblje ću ih moći transformirati primjerice s malo ljepila i nekakvog glitera od osu, to će se pretvoriti onako kao snježne češere, stvarno će izgledati slatko, tako da za sad to stoje ovako, ali naravno napravit ćemo nekakvu dekoraciju s njim. I ovo, ja sam vam ko malo dijete, ovo mi je paket nekakvih sićušnih ukrašića jesenskih koji će se također nalaziti u tom svemu što budem napravila. U principu također odlična stvar će za dati malo teksture flat layu i među ostalog mislim da će biti pre slatko. Tako da sad još ne, ali pratite moj Instagram zasigurno kako budem dalje snimala, radila flat layeve za različite kozmetičke proizvode koje ću recenzirati, ljetila njihove fotografije, sigurno ćete vidjeti nešto od ovoga. I zadnja stvar iz Kika, mislim da je zadnja, da je, je ova no problema pločica. Sestra, ja smo ovo vidjele prije, nego što sam išla na more, dakle prije nekih 3-4 tjedna čak i bila je svjetla verzija kao za dan, onako nje, više kao što je ovdje lama boje, samo obrnuto, ona je bila tamno plava, ovo je bilo svjetlo kao minti, međutim ostali su samo ove i bile su 8 kuna i meni je to pre slatko i non stop se zezamo kao nema problema, no problema. Tako da, u principu, ona se oduševila i totalno je nevezano za išta, nije baš ni pretjerano pametno, ali Ivana je to morala kupiti jer je koštalo samo 8 kuna. Iskreno, skoro smo na kraju sa svime, ali dolazimo do onoga o čemu sam pričala na početku, a to vam je uređivanje ormara. Ja sam prošle godine zapravo prvi put probala one vrećice na isisavanje zraka i oduševila se s njima, bili su mi totalni spas za ovu zimsku odjeću, kako je ona dosta velika, onda poprilično smanji njezin volumen i može se lijepo spremiti. Tako da sam ja u Pepku nabavila još par ovih. Zapravo još jednu imam kupljenu, međutim nju sam već napunila ljetnim stvarima i to ćete vidjeti u mojoj organizaciji ormara kad vam bude pokazivala. Ona je puna i samo čekam da završim to, isišem zrak i spremim ispod kreveta. Međutim, ovo vam košta nekih 18 kuna. Dimenzije su
70x90 cm i to je doista veliko. Iskreno sam svu onu baš onu super ljetnu odjeću već spremila u to, ima još hrpa mjesta u njoj, ali sam jednu isisala i ovu iskreno čuvam da ona čisto kad dođe totalna zima, kad se budu mogu nositi samo džemperi, da pokupim ovih par ono prijelaznih stvarčica koje ne možete baš tada nositi i u principu spremim ovdje i također izvučem zrak iz toga. Tako da, ova mi je stepka, košta 18 kuna, imate totalne preporuke na to i to je nešto što se tiče organizacije ormara. A ovdje dolje, sad će vam to malo biti čudno kad ovako pokažem, ali to su vam oni kao harmonikasti organizatori za ormar. Ja osobno sam bila jako skeptična oko toga prije, međutim na ljetovanju gdje smo bili na Šolti u apartmanu postoje ovakve stvari i bila sam iznenađena koliko zapravo s tim dobijete puno više prostora. U principu ovo kad se razvuče dobijete na ovom, samo malo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 polica na koje možete staviti. U principu ovaj uski se koristi više za nekako ulaganje obuće, ali možete staviti unutra svašta nešto, iskreno, male torbice, ja stavljam remenje, donji veš poput grudnjaka, potkošuljice, stvari, pidžamice i slično. U principu možete bilo što utrpati, a da stane u ovu ladicu koja je veličine 18x30 cm. Visina, odnosno dužina ovoga kada ga raspustite je 128 cm, dosta dugo, ali ja tamo imam dugački ovaj dio u ormaru koji savršeno to stane. U kraći dio sam uzela ovaj drugi, ovaj vam je kao kocka i on je zapravo 28x28 cm i on je savršen za slaganje malo masivnije odjeće. Znači, ne možete baš ovo slagati, ne znam, nije super nešto teško, iskreno rekla bih da primjerice traperice složite negdje na konkretnu policu, ali primjerice pamučne majice ili topiće ili bilo što poput toga može ići u ovakav odjeljak. Ove dvije stvari, svaka je plaćena 20 kuna u MCT, ovako vam izgledaju zapravo. Sačuvala sam samo ove dijelove koji su bili dakle omotani, dođu vam onako u prozirnoj vrećici. To je bilo to. Nema toliko puno stvari, ali iskreno dok sam ja ovo snimala to se odužilo na više moj nekako razgovor s vama. Ako vam se svidio ovaj video, ako volite tematike home decor, organizacije, ormara, prostora, beauty kutka, bilo čega, svakako pišite mi ispod što najviše volite gledati. Ako imate neke posebne ideje da pače, pišite mi jer bi voljela čuti što vas posebno zanima. Meni je nekako uvijek taj početak jeseni, ulazak u zimu, vrijeme da se posvetim svom unutarnjem prostoru u kojem boravim, zato što vjerujem onako, imam osjećaj da ću boraviti u njemu više nego ljeti, naravno jer je hladno vani, tako da volim da bude onako ugodno, toplo. Tako da, eto ga dragi moji, ako ste uživali, dajte mi like, pretplatite se ako već niste i do idućeg puta vam želim puno, puno, puno pozdrava. Bok!